Iako zabrane i mjere donesene početkom pandemije koronavirusa svakodnevno popuštaju, obveza nošenja zaštitnih maski, dezinficiranje ruku i predmeta, pa i u pojedinim službama nošenje zaštitnih odijela, ponajviše u medicinske svrhe, je nešto na što ćemo se morati naviknuti i zasigurno ljeto koje je ispred nas naučiti živjeti sa tim. Tako je danas slivenska tvrtka Kickstone uz pomoć svojih kineskih partnera donirala gradu Livnu veliku količinu zaštitne opreme. Donacija sastoji od 10.500 zaštitnih maski, 80 zaštitnih odijela, 2000 rukavica, zaštitnih rukavica, znači medicinska oprema za koja će služiti, znači za zdravstvene ustanove i za druge javne institucije. I ovom prilikom se zahvaljujem ponajprije našim kineskim poslovnim partnerima na ovoj vrijednoj donaciji koji su omogućili, koji su željeli dati doprinos gradu Livnu, našoj općini, da se borimo u ovoj borbi suzbijanja epidemije. A također zahvaljujem se i stožeru civilne zaštite i gradonačelniku grada Livna na suradnji da ovu vrijednu donaciju podijelimo, znači zdravstvenim ustanovama, tako i drugim institucijama i potrebitima. Donaciju u ime grada Livna primio livenski gradonačelnik Luka Čelan, koji je istaknuo da se ovim nastavlja dobra suradnja sa livenskim gospodarstvenicima. Ja bih prije svega želio zahvaliti predstavnicima tvrtke Kickstone na ovoj vrijednoj donaciji koja će sigurno biti od pomoći kako našim zdravstvenim ustanovama, tako i običnim građanima. Ono što je bitno naglasiti da smo u ovom vremenu korona krize svi zajedno i gospodarstvenici i predstavnici vlasti i da možemo jedni drugima pomoći kako bi što lakše svi zajedno izišli iz ove situacije u kojoj se nalazimo. Što se tiče same donacije, mi ćemo rasporediti našem domu zdravlja, našoj županijskoj bolnici i dio ćemo našim javnim ustanovama, tako da nadam se u konačnici da će biti svi zadovoljni. Danas su livenski gospodarstvenici zaštitnom opremom pomogli grad Livno, a prije dva dana na sjednici gradskog vijeća Livna donesena je odluka o pomoći grada livenskim gospodarstvenicima, koja je pak naišla na veliko odobravanje među svim poslovnim subjektima koji djeluju na području Livna. Mi smo u kontaktu svakodnevnom kako sa gospodarskim vijećem grada Livno, također i sa udrugom gospodarstvenika i svi su zadovoljni sa ovim mjerama koje smo usvojili na gradskom vijeću. Ono što smo i najavili kao sljedeći korak, već danas ćemo raspisati javni poziv gdje će se naše tvrtke moći javiti i nakon toga ćemo pripremiti rebalans proračuna kako bismo osigurali sredstva za realizaciju ovih odluke, odnosno za realizaciju svih onih mjera koje smo predvidjeli odlukom gradskog vijeća i kao gradonačelnik mogu istaknuti da ćemo sigurno to i napraviti i da ćemo sve ono što smo predvidjeli i što smo donijeli odlukom gradskog vijeća ispoštovati. I ponavljam još jednom, jako je bitno da smo svi zajedno uključeni u ovu situaciju u kojoj se nalazimo i da pomoći jedni drugima da što lakše iziđemo iz ove korona krize i da se život koliko toliko normalizira. Tako će grad Livno za tu normalizaciju među ostalim pomoći sa oslobađanjem plaćanja komunalne naknade za poslovni prostor, oslobađanje plaćanja zakupnine građevinskog zemljišta i poslovnog prostora. Također će se korištenje javnih površina za postavljanje terasa platiti u visini od 50%, dok će po 300 maraka za neto plaću za svakog radnika dobiti svi oni kojima je onemogućen rad za vrijeme korona pandemije.